Čelnici najsnažnijih političkih stranaka s hrvatskim predznakom sastali su se danas u Mostaru i poručili da su pripreme za lokalne izbore u Mostaru već započele. Vjerujemo da ćemo u parlamentu usvojiti izmjene izbornog zakona kad je Mostar u pitanju, koji će uvažiti odluku suda, Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Naš prijedlog će biti da idemo na prvoj narodnoj sjednici Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine i Zastupničkog doma naroda sa izmjenama tog izbornog zakona. Sad govorim samo o gradu Mostaru, jer to ste pitali da ovo drugo ne spominjem. Po prijedlogu koji smo već prije utvrdili kao prijedlog Hrvatskog narodnog sabora. Što znači, definiramo kako izabrati 35 vijećnika u gradskom vijeću, definiramo i dalje minimalne, maksimalne kvote, tako da bi svaki narod mogao apsolutno biti zaštićen mnogo, mnogo bolje nego bilo kojoj drugoj lokalnoj sredini lokalne uprave i samouprave u Bosni i Hercegovini, da imamo zaštićen naravno predstavnike onih koji se ne izjašnjavaju kao konstitutivni narodi, izbor gradonačelnika kroz gradsko vijeće. Kada su u pitanju ostala otvorena pitanja koja se tiču uređenja grada Mostara, prema riječima Dragana Čovića, nisu vezana za izborni zakon i mogu čekati. Što se tiče saradnje stranaka okupljenih oko HNS-a na ovogodišnjim lokalnim izborima, najavljeni su zajednički kandidati u sredinama gdje je hrvatski narod većina. U biti smo općine na neki način prepoznali kao neke tri strukture. Jedna je gdje su Hrvati brojni i gdje nam na neki način treba se staviti neka mogućnost više stranačja, pluralnog isticanja, više kandidata i tako dalje. A opet s druge strane prepoznali smo općine gdje je ova brojnost uistinu tako polovična, gdje bi morali imati zajednički nastup, ali jednako tako i općine gdje uopće brojno smo marginalizirani već odavno, da opet jednim zajedničkim nastupom pošaljemo poruku. U narednih 10 dana predsjednik HNS-a će imati niz bilateralnih sastanaka sa predstavnicima vodećih političkih stranaka u Bosni i Hercegovini.